Draga braćo i sestre, dragi vjernici, ovih dana imao sam priliku ponovno biti u svome Međugorju na 5 dana i sad se ponovno vraćam za Švicarsku u Cirih gdje djelujem sa drugim svećenicima. Jučer sam na poseban način otišao na podbrdo i molio svoje osobne molitve, ali prikazao sve one duše koje su potrebi na poseban način za mir u svijetu. Moram priznati, kad sam se popio na podbrdo i čim sam vidio Gospin kip, iznova sam zaplakao. Zapravo nikad mi se to nije dogodilo tako kao sada, da vidjevši kip, počeo sam plakati. Tek sad mogu možda shvatiti dublje hodočasnike koje sam ranije, dok sam bio tako blizu, kad bi bio na podbrdu viđao kako bi kad bi tek došli do Gospe plakali. Možda više plaču oni koji dođu kao hodočasnici nego oni koji su ovdje i neprestano ovdje žive. U Međugorje se možda treba doći i kratko bi ostao na podbrdu. Podbrdu je tako posebno mjesto. Tu se Gospa prvi put ukazala. To je mjesto gdje Gospa rekla u onoj poruci: i kad se više ne budem ukazivala, zauvijek će moj pogled biti na tome mjestu. Koliko je ljudi samo tu došlo i molilo, vapilo, plakalo. Koliko je samo cvijeća za ove 41 godinu bilo posađeno oko Gospe, oko kipa. Toliki su cvjetovi bili ostavljeni, toliki buketi u zahvali. I Gospa u jednoj poruci kaže: ne trebate mi nositi čak cvijeće i bukete, već svaku zdravu Mariju koju izmolite, to je jedna vrsta ruže i tako možete napraviti najljepši buket. Evo zato svi vi koji pohodite budućnosti Međugorje, kad god dođete, rado otiđite na podbrdo, jer tu je sve počelo. Tu je Gospa uputila poruku da je kraljica mira. Gospa je tu rekla i ostaviti čudo, znak. Ali za mene će zauvijek biti znak da kad god dođeš na podbrdo, uvijek netko ima. Ja se tako rijetko sam uspio na podbrdo, a da nitko nije bio. U konačnici, i kad nikog nema, ima Marija koja te čeka. Zato uvijek dođi na mjesto gdje je sve počelo. Točno na onome mjestu nebo susreće zemlju i na onome mjestu vidiš da tvoj život pripada vječnosti.